vodimo u Požeštinu, u šumu koja je posve slučajno postala kulisa za tulume i koncerte te glavno okupljalište mladih u tom kraju. Za sve su krivi korona i skupina mladića koji su od mjesta kamo su bježali od briga napravili pravi glazbeni turistički brend. Ovo su mladi iz Požeške doline, a ovo je njihova koliba. Bio lockdown, nije se nigdje smjelo ići. Mi smo se krenuli okupljati tako u šumi. Palo nam je na ideju da sagradimo kolibu. To smo je kao mali radili, puštali smo pjesme, roštiljali, zezali se. Kad su te mjere bile ukinute, krenuli se okupljati sve više i više ljudi, ljudima svidjela ideja, krenuli smo puštati muziku, dovoditi DJ-e. Sve je preraslo u redovite subotnje partije i urbane koncerte usred šume. Prošle godine smo imali grupu Krankšveser iz Osijeka. Ove godine smo otvorili sezonu sa Vojkom V, reperom, i imali smo jedan veliki koncert Electric Corner. Udruga mladih iz Jakšića, čiji su članovi nekad odlazili na sezonu, ovog su ljeta u svoje mjesto znali privući i po 700 posjetitelja. Dolaze iz županije i tipa iz Broda, Gradiške, Osijeka. Sezonu smo trebali zatvoriti 23.9. koncertom Hilsona Mandela iz Apuspusa. Kako je rasla publika, rasla je njihova šumska kulisa. Sve su gradili sami. Mi zapravo želimo i svojim prijateljima i svim zapravo mladima poručiti da daju još jednu priliku u ovoj našoj i Hrvatskoj i Slavoniji, koja je zapravo vjerojatno najteže pogođena tim iseljavanjem, da ostanu i da probamo napraviti svi zajedno. Otišli su i korak dalje. Udruga koja broji 50-ak članova na lokalnim izborima ušla je u općinsko vijeće. Napravili smo nezavisnu listu, s tom listom smo izašli na izbore i pokupili smo 4 vijećnika, 3 vijećnika i 1 vijećnicu i na taj način radimo za dobrobit općine i interese mladih. A tek su im 22 godine i puni su novih ideja. Papa Franjo